U redu, a sada ćemo pogledati, prije nego što idemo na današnju temu, dakle, pogledat ćemo jedan film ili dva. Vidjet ćemo kako budemo raspoloženi. Uvijek nam vrijeme brzo ide, ali ja mislim da ćemo, nisu filmovi dugački, ali su jako poučni. Znači, govorimo o tome kako nas Bog može upotrijebiti. Ali danas ćemo govoriti i o tome, prvi dio, prva razina, da bi nas uopće upotrijebio da mi uđemo u blagoslov. Jer ako mi nismo oslobođeni, ako mi nismo blagoslovljeni, ako mi nismo zdravi, nego smo bolesni, onda nije baš neke koristi od teme. Ne možete da Bog, najprije tebe želi ozdraviti, kad se mi njemu stavimo na raspolaganje, da mi njemu služimo, to pretpostavlja da je već Bog napravio dobar posao s tobom. No, kreni se susjed, reci, napravio dobar posao s tobom ili ima još raditi na tebi? Je napravio dobar posao ili ima još puno posla? Tako da postoje dvije razine, rad na nama samima, to je prva razina, i ona druga razina, a to je predanje njemu da mu služimo da bi nas mogao upotrijebiti. No, inače ćete vidjeti jednu učiteljicu koja se bavila sa djetetom koje je stvarno bilo problematično. I mi neki puta ne znamo s tim djetetom što i kako učiniti. Vidjet ćete koliko nas, mnoge naše rane koje mi doživljavamo, koliko nas blokiraju da ne možemo živjeti puninu života, nego nas isišu životnu snagu i životnu radost iz nas. Ali ako sijemo blagoslov i ako sijemo ljubav, ako sijemo povjerenje u te ljude, onda Bog može po tome činiti čudesa. Tako da ćemo vidjeti najprije jedan film, upravo ta učiteljica, njezin utjecaj na tako dijete koje je bilo problematično, tako da će možda nekim roditeljima biti i na poticaj. I druga stvar, vidjet ćete, dakle, jedan drugi kratki filmić koji vas upozorava da prebrzo ne donosimo dakle, svoju neodluku, kako bi rekao, svoje mišljenje o nekome, da ne donosimo prebrzo i onda da prebrzo ne osudimo drugu osobu. Rekli smo, prije nego možemo donijeti bilo kakav sud o drugome, da bi trebali 3 tjedna hodati u tuđim cipelama, ući u njegovu situaciju, vidjeti ako neko nekako reagira ili se ponaša na jedan određeni način, da uđemo u njegov svijet, u njegov život, u njegovu situaciju, u njegovo cipele, da možemo razumjeti, a zašto? Zašto on tako reagira? Tako da je jako važno onda vidjeti što se zapravo tu događa. Kako mi prebrzo donosimo svoje mišljenje, kako mi lako i brzo osudimo druge ljude. A znate što kaže Božja riječ, da nikada ne osuđujemo. Čak ako je drugi 100% kriv, moj posao nije da sudim bilo koga, niti da osuđujem. Šta je moj posao? Da molim za drugoga, da molim za nečije obraćenje. Osuđujem grijeh i osuđujem to zlo koje je učinio, a za čovjeka molim. Razumijete? Tako lako sudimo i osuđujemo, i dok sudimo i osuđujemo, mi bacamo otrovne strijele i đavo dobije prostor da onda on ugrozi. Znači, izbaca otrovne strijele zla, zloga i povrijeđuje tu osobu koju sudimo i osuđujemo, ali istina je ta da tamo gdje mi druge osuđujemo, da nam se onda to vraća jednako tako, udarcem, kao bumerang. I onda nas može povrijediti, tako da budemo oprezni u tome. U redu? Možemo onda pogledati se. בשנה הראשונה שעבדתי במערכת החינוך נכנסתי לכיתה ב'1 ובמרכז הכיתה, על כיסא, עמד ילד קטנטן עם עיניים גדולות. הוא קילל וירק וצעק, הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו, התקרבתי ולחשתי לו, אני יודעת שיש לך לב גדול, אני יודעת שאתה חכם, אני יודעת שאתה ילד טוב. מול כל הכיתה הוא אמר לי, מורה מטומטמת, את לא יודעת כלום. אני ילד מופרע. כולם אומרים שאני מופרע, המורים אומרים שאני מופרע, המנהלת אומרת שאני מופרע, אפילו ההורים שלי אומרים שאני מופרע. יש לך לב גדול, אתה חכם, ואני יודעת שאתה ילד טוב. הקטנטן ברח מהכיתה, ובשבוע השני שנכנסתי לכיתה, אותו המחזה. קללות, צעקות, יריקות. לקחתי נשימה עמוקה, התקרבתי אליו ולחשתי לו,
יש לך לב גדול, אתה חכם ואני יודעת שאתה ילד טוב. בשבוע השלישי שנכנסתי לכיתה, ליד הכיסא שלי חיכה כיסא קטן. ועל הכיסא הקטן ישב ילד קטנטן עם עיניים גדולות. ביום הזה הוא בחר בי להיות המורה שלו. לקראת סוף השנה שאל אותי הקטנטן, איך אני יודעת שילדים הם טובים? סיפרתי לו שיש לי סוד. עד כיתה ה' לא ידעתי לקרוא ולכתוב, לא הצלחתי לחבר מספרים. חשבתי שאני טיפשה, שיש לי מוח מקולקל. הייתי בטוחה ששום דבר לא יצא ממני. אני, חן מילר, תלמידת החינוך המיוחד. אני מורה בישראל. אני, שהמערכת לא פעם ביקשה לוותר עליי. אני נמצאת בתוך המערכת בשביל לשנות, בשביל להראות שאפשר גם אחרת. מורים, מנהלים, אנשי חינוך, המילים שלכם והמחשבות שלכם על הילד, בשלב כלשהו הופכים להיות המילים והמחשבות שהילד חושב על עצמו. אני לא אגיע רחוק, לא יצא ממני כלום, אני לא מסוגל, אני עצלן, אני לא יכול. אין ילד שלא, יש ילד שכן. תזכרו תמיד שחינוך זה עשייה בדיני נפשות. אמן, אמן. Vidjeli ste koliki je veliki utjecaj, dakle, odgojitelja, a onda koliko više još utjecaj roditelja na djecu. Može drugi? Mos e përsërit më, qetësi. Thank you.
ostanimo trenutak u tišini, baš zahvalimo na onome što smo gledali i što Duh Sveti govori sada u naše srce. Baš zahvalimo Gospodinu i vidimo gdje se mi tu u svemu tome pronalazimo. Evo ono što bih htio reći, tako je lako suditi i osuditi na brzinu drugu osobu, je li tako? A mi uopće ne znamo u kakvoj situaciji se druga osoba nalazi i zašto čini to što čini i zašto se ponaša tako kako se ponaša. I onda, evo vidite, ovo dijete je svaki dan dobilo batine. A što je ono radilo? Zašto je kasnilo? Je se brinulo, dijete se brinulo za svoju bolesnu majku. On se brine za majku, jel, i zbog toga jer nima od ko drugi pripremiti i onda ju vozi tamo gdje je vozio, jel, i svaki dan. No i zbog toga, jer nije bilo prilike da objasni, je dobio batine. Zamisli kakav udarac, kakvu traumu to može stvoriti, koliko to dijete može biti ogorčeno i povrijeđeno od društva i kakav stav imati prema društvu. I to može ostaviti trag za čitav život. Tako dok nije jedan put taj učitelj vidio a što se to događa s njima i zašto je tako i zašto kasni i ne promijenio stav. Koliko mi isto brzo i olako osudimo nekoga, kažem čak da je i realno kriv, ali naše nije da osudimo, nego ako pokažemo ljubav možemo ga izvući van iz njegove slabosti. No i toliko puta smo bili možda i nepravedni, nepravedno sudili možda neke druge ljude. I baš onda kada se možda i sam borio sa svojim slabostima, umjesto da smo mu pružili ruku, onda smo ga osudili, dakle i onda smo možda i grubu riječ izgovorili i onda smo ga lupili i ta osoba je još više malaksala. Znači, mi ne trebamo ruku koja sudi, mi trebamo ruku ljubavi koja će nas izvući van. Tako da, evo, koliko mi, ja kad to gledam, onda si mislim, Bože moj, koliko smo mi rana napravili jedni drugima. Koliko smo mi ranili, povrijedili mnoga srca. Jer smo krivo zaključili, krive zaključke imali, onda smo reagirali na krivi način. No okreni se susjedu i pitaj ga, jesi li ti kada reagirao na krivi način? Jesi li kada reagirao? No uvredljiv, povređujući način. Tako je lako biti mali čovjek, a tako je teško biti čovjek ljubavi i zato nam stvarno treba Duh Sveti. I kao što ćete vidjeti, dakle, da mi tako ranjene duše, dakle, ranjeni ljudi, jer smo povrijeđeni bili od drugih. I kad se budemo našli u sličnim situacijama danas, sutra, šta mislite, kako ćemo reagirati? Kao ranjene osobe, jel tako? Reagirat ćemo na način kako smo vidjeli i doživjeli. I zato je toliko važno da Gospodin liječi rane našega srca. Tako da, evo, ovih zadnjih dana govorimo, govorili smo o zlatnom pravilu, vidjeli smo što je to bumerang dobrote, duhovni zakon da se sve vraća, ono što sijemo da ćemo i žeti, dakle, dobro koje oslobađamo, ono što želiš da drugi tebi čini, čini najprije ti drugome, pa će ti se onda i vratiti. Najprije mi činimo drugima, pa nam se onda vraća. Tako da smo govorili o tom duhovnom zakonu, zlatnom pravilu duhovnog života. Rekli smo, kada bi samo o tome razmišljali, probajte se od vremena do vremena pogledati to predavanje, jer neću sad ponavljati. Jer imate unutra toliko tih poticaja koji se toliko razlikuju od našeg načina razmišljanja. Tako da onda razmišljamo tim stvarima i da pokušamo te stvari primjenjivati i kad budemo počeli primjenjivati te stvari, zaista se duhovni prostori oslobađaju za ono nadnaravno, za božansko našim životima. I onda smo govorili o tome kako da nas Duh Sveti upotrijebi. Čitali smo i razmišljali na primjeru Davida kako se on pripremio za služenje. I rekli smo da bi nas Gospodin mogao izgraditi u jake ljude,
koji će stvarno biti ljudi milosti, koje će on upotrijebiti za svoje kraljevstvo, i te kako trebamo raditi i surađivati s njegovom milošću, da moramo raditi na sebi. Da rad na sebi je temelj za uspjeh u našem životu ili da bi se Bog mogao proslaviti. Mnogi ljudi bi radili na drugima, ali nikako na sebi, ali rad na sebi je ključan. Darovi te mogu dovesti do vrha planine, ali karakter, tvoj karakter koji ćeš izgraditi kada budeš radio na sebi, će te onda i ostaviti tam na vrhu da se ne poštaš i da ne padneš duboko dolje. Znači, tako da je jako važno da radimo na sebi, da vidimo koji su naše nedostaci, koje su naše slabosti, koje stvari treba maknuti, kako raditi, produbiti svoje zajedništvo s Gospodinom, kako raditi na vjernosti, kako raditi na hrabrosti i odvažnosti za Božje kraljestvo, da se predamo, i kako raditi sa tim talentima koje nam je Bog dao, i tako dalje, i tako dalje. No, mi smo počeli govoriti o izlječenju unutarnjih rana, pa smo prošli puta gledali moje životno svjedočanstvo. Slušali smo malo i Ivana našega, on je pričao o svome obraćenju i vidjeli kako to kad Gospodin zahvaća naš život, to je tek početak. Znači, onda kada smo obraćeni i kada smo doživjeli iskustvo spasenja ili novog rođenja, to nije kraj, to je tek početak. Kada smo bili kršteni Duhom Svetim, to onda nije završetak formacije. Krštenje Duhom Svetim te tek osposobljava da počinješ raditi na sebi. Znači, na obraćenju i obnovi svoga uma, ovaj gornji kat nam stvara mnoge probleme i tu smo blokirani jer smo programirani da funkcioniramo i razmišljamo na negativan način, a isto tako mnoge rane koje smo doživjeli zbog negativnih iskustava su u nama i mi smo jedna ranjena osoba koju treba Gospodin liječiti. Tako da bi evo danas volio govoriti o obnovi našeg uma i naših misli, o obnovi naših stavova i uvjerenja, i da vidimo koje su to krive odluke koje smo mi možda u svome životu donijeli, i neki ljudi su zaboravili na te odluke koje su donijeli i zbog toga je jedna zapreka nevidljiva u njihovom životu da milost Božja ne može prodreti i da ne može teći, da ne može raditi. Tako da bi vam rekao ovo sljedeće. Da bi bili sretni, da bi bili blagoslovljeni ljudi, znači da bi bili slobodni, da bi bili zdravi, prva stvar, i druga stvar, da bi vas Bog mogao upotrijebiti na silan način, znači trebamo raditi na sebi, trebamo raditi i to na tri područja. Na duhovnom području trebamo raditi, na području, dakle, uma, misli, svojih stavova, svojih uvjerenja, i na području naših emocija. Razumijete? Znači, na tri područja trebamo. Prva faza je duhovna obnova ili obnova našeg duha. Tu trebamo oslobođenje, znači tamo gdje smo bili zarobljeni, i isto tako trebamo doživjeti iskustvo spasenja i oblačenje u silu Duha Svetoga. Druga faza je obnova vašeg uma i vaših misli. Jer ako i dalje budete razmišljali na negativan način, na stari način staroga čovjeka, vaš čitav život će biti pogrešan. Trebaš obnovu svojih misli. Dakle, razmišljamo na krivi način. Ako imaš krive misli, i tvoj život će biti pogrešan. Ako imaš negativne misli, i tvoj život će biti negativan. Sve započinje sa našim mislima. I onda isto tako, obnova naših emocija, jer ako imamo ranjene emocije u nekim situacijama, ranjena osoba ranjava sve oko sebe. Tako ćemo, onako kako smo programirani i kakvi jesmo i ono što smo mi, ćemo reagirati u tim situacijama. Tako da je jako važno da počnemo raditi na ta tri područja. Znači, morate razumjeti jednu stvar, negativni doživljaj koje ste iskusili. Jeste kad iskusili negativne doživljaje u svome životu? Imate negativna iskustva gdje ste bili ranjeni, povrijeđeni. Jer to znate da jako utječe na vaš život. Jer to znate da ta negativna iskustva utječu da imate negativne stavove i misli i da imate ranjene emocije. Jer to znate. I onda kad budete u nekim određenim situacijama, kako ćete vi reagirati? Pa iz onoga što ste vi, iz ranjenih emocija i iz tih krivih pogrešnih stavova i odluka koje ste donijeli. Znači, to je sve jako povezano i na tome trebamo raditi. Mi smo govorili
ne znam kada, čini mi se prije korone, taj odnos između roditelja i djece i kako puno toga vučemo iz svoga djetinjstva i rekli smo koliko su roditelji važni za odgoj i formaciju svoga djeteta. Znači, i kada im se povjeri jedno dijete, kako će to dijete izaći, šta su oni upisali u njegovo srce. Kako je lijepo ona učiteljica rekla, odgojitelji, učitelji, dakle roditelji, pazite na riječi koje vi izgovarate u njihove živote, jer to će ih jednog dana odrediti. To ostavlja trag u njihovoj duši. I to će djeca, riječi koje ste vi njima rekli, to će danas, sutra ta djeca misliti o sebi. I sad koliko pozitivnih riječi izgovaramo na svoju djecu, a koliko izgovaramo negativnih riječi na svoju djecu. Koliko izgovaramo pozitivnih riječi jedni na druge, a koliko izgovaramo negativnih riječi jedni na druge. Kad bi vi zaokružili postotak, šta bi rekli? Koliko pozitivnih riječi, koliko posto? A koliko negativnih riječi, koliko posto? Čega ima više? Čega ima više? Pozitivne? Kak je bilo prije? E sad dok smo se mi već obratili, 7 godina hodamo s gospodinom, sad smo valjda već malo narasli i koliko puta slušamo, ali po prirodi stvari, znači po starom načinu, stvarno je to tako da smo jako često formirani na negativ način. Ona iskustva koje smo vidjeli u djetinjstvu, primjere, epizode koje smo gledali u svojim obiteljima, to mi upijamo, to nas programira, danas sutra se mi tako ponašamo. Ponavljamo sve isto što i naše, iste obrasce ponašanja koji su radili naši roditelji. Tako da, djeca uče od svojih roditelja, znači oni uče ono što gledaju i ono što doživljavaju. Znate da su djeca kao spužve, je li tako? Djeca su kao spužve, oni gledaju, promatraju i sve upijaju. Znači ono što gledaju, što vide i kada gledaju na svoje roditelje, kad gledaju kako oni žive, što rade, kako se ponašaju, i oni upijaju, to i programira, oni su kao spužve. Znate, danas, sutra će se oni jednako tako ponašati kao i njihovi roditelji. Znate što je zanimljivo? Kako lakše upijaju ono negativno, a puno teže ono pozitivno. Jel tako? Oko pozitivnih stvari se treba itekako truditi, ali negativno, nevjerojatno kako se lako zalijepi za njih. I zato su tu roditelji da je pomognu da ono negativno odstraniti, da ih naučite dakle, vrednotama za koje se isplati živjeti, razlikovati dobro i zlo. Ne mogu reći, nek dijete odraste pa će samo odlučiti. Roditelji su ti koji formiraju znači, dijete, stavove u djetetovom životu i onda stavove prema vrijednostima i vrednotama. Ako ne budu roditelji, tu zadaću napravili, ko će ih odgojiti? Onda će ih odgojiti ulica, onda će ih odgojiti svijet. Inače ćete stvarno imati velikih problema. Znači, zato bih rekao da su roditelji ključni u odgoju svoje djece. Oni su ključni. Dakle, kasnije rekli smo da će djeca ponavljati greške svojih roditelja ili da će ponavljati obrasce toga ponašanja. Tako da, roditelji, morate biti svjesni, vaš primjer, vaši postupci, vaše ponašanje utječe na vašu djecu. To ih programira, jel tako? I isto tako kako vaš primjer i vaše ponašanje, kako to utječe na vašu djecu, tako i jednako i isto i vaše riječi. Dakle, vaš primjer, vaši postupci, vaše ponašanje. Zapitajte se kakvu sliku sam ja dao svojoj djeci. Šta su oni na meni ili dakle, u mom bračnom odnosu između mene i muža, mene i žene, kako oni su sliku života dobili na našem primjeru, pozitivno ili negativno? Jer to je sve došlo, oni su sve te stvari upili i oni će jednostavno, to ih je programiralo, oni će ponavljati takve stvari jer drugačije niti ne znaju za te situacije. Isto tako te riječi, budite oprezni jer vaše ih riječi određuju. Ono što ste vi govorili u njihove živote. Znate, kada smo govorili o snazi riječi, da smo govorili da su djeca proizvod riječi koje su roditelji izgovarali u njihov život. Čujte, djeca su proizvod riječi koje roditelji izgovaraju u njihov život. To ih određuje. Zato je ona učiteljica rekla, pazite koje riječi izgovarate. Znači, to se ubilježi, to determinira, to određuje njihovu dušu. To ih određuje. No, što ćete reći? Tako da razumijete ove stvari. No,
Tako da bih rekao da ako želimo biti slobodni, ako želimo stvarno živjeti punim plućima, ako želimo biti blagoslovljeni ljudi, a onda isto kao takvi blagoslovljeni i obnovljeni života, da se stavimo Bogu na raspolaganje, da nas Bog upotrijebi, tri su važna utjecaja koji određuju naš život. Tri važna utjecaja. Prvi je duhovni utjecaj, je li tako? To je duhovni utjecaj. Drugi, mentalni, znači što primamo ovdje u gornji kat, kakve misli i kakve stavove i koje odluke donosimo. I treći, rekli smo, emocionalni. Znači, koje emocije imamo, koje rane su se možda otvorile, koje otrovne ili negativne emocije su ovdje unutra u našoj duši zbog negativnih iskustava. I to nas određuje. Znači, da onda se počnemo tako ponašati u određenim situacijama. Najprije, vrlo kratko ću proći taj duhovni utjecaj, tako da možete te stvari razumjeti i poslije ćete za taj, što se tiče duhovnog utjecaja, si sami moći pogledati. Danas ćemo se više zaostaviti i baviti temom obnova našeg uma, naših misli i naših stavova. Znači, duhovni utjecaj. Što se tiče duhovnog utjecaja, tu govorimo dakle, o obraćenju koje se treba dogoditi, o duhovnom tlačenju i oslobođenju od prokletstva. Kad ljudi dođu k nama sa raznim problemima, no prva stvar, mi radimo metodu eliminacije da vidimo gdje su tu duhovni korijeni. Da li postoje negdje otvorena vrata za djelovanje zla u njihovom životu, na duhovnoj razini. I onda gledamo, znači ljudima obično damo da pogledaju onaj DVD ili predavanje oslobođenja od prokletstva, da naprave dijagnozu u svome životu, da vide gdje su simptomi prokletstva prisutni, gdje su uzorci prokletstva i onda im damo korake za oslobođenje. Tako da ljudi mogu vidjeti da li je nešto od tih duhovnih uzroka prisutno u njihovom životu. Jer ako oni dođu i mi samo molimo da to zlo ode, da se ti problemi riješe, a ti korijeni i uzroci su ostali i dalje u njima, to su kao posude koje su pune rupa. Milost Božja dođe i sve iscuri van. Znači, tako da je jako važno da vidimo gdje su duhovni uzroci. Onda smo rekli, što se tiče ti duhovni uzroka, negdje mogu biti sami krivi, gdje su se otvorili tim negativnim utjecajima zla i zloga i prokletstva, a negdje nisu sami se otvorili, nego negdje došli su u jednu obitelj koja je pod utjecajem takvih negativnih stvari. I onda kad dijete se rodi u takvu obitelj, gdje je utjecaj prokletstva ili negativnih stvari, onda to počinje utjecati na to dijete. Dijete ni krivo, ni dužno. To se onda zove nasljedno prokletstvo. Nasljedno. Jer onda mi možemo isto tako moliti za oslobođenje od toga. No, poslije oslobođenja, kad ljudi dožive oslobođenje od prokletstva, ima druga razina, rekli smo da bi ljudi bili slobodni na području duha, a to je da dožive iskustvo sa živim Bogom, da uđu i prime njegovo spasenje i na vrlo važna stvar da budu kršteni Duhom Svetim. Krštenje Duhom Svetim je oblačenje u Božju silu. Znate, kad vi dođete, jedno je primiti Isusovo spasenje pa ste duhovne bebe. Ali Gospodin ne želi da budeš duhovna beba, jer se duhovna beba ne može brinuti za sebe. Gospodin želi da budeš obučen u Božju silu, da te Duh Sveti osposobi, da se brineš za sebe, kada budeš u duhovnim napadama, da se znaš boriti, da znaš odbiti te napade, pobijediti, hodati u Božjoj pobjedi i blagoslovu i ne samo to, nego da možeš i drugima pomoći. Zato je važno krštenje Duhom Svetim. No, kada ljudi budu kršteni Duhom Svetim, znači, to više nije kraj, nego to je početak. Da bi te Bog mogao potrebiti za blagoslov drugih, znači, rekli smo da moraš početi raditi na sebi. Moramo se pozabaviti gornjim katom, je li tako? Znate da vam je u glavi pravi džumbus, je li to znate? Da imamo pravi džumbus i prave smetnje i toliko zbunjenosti i toliko negative jer smo programirani zbog negativnih iskustava. Tako da ljudi kada su doživjeli iskustva Duhom Svetim, to nije kraj nego početak. Sad se primio snagu potrebnu od Boga i milost i pomoć Duha Svetoga da počneš se konačno baviti ovim gornjim katom. Isto tako da se počneš baviti sa slomljenim, ranjenim, negativnim ili otrovnim emocijama. Ako ljudi uđu samo iskustvo, dakle to duhovno i prime samo na duhovnom području oslobođenje, i sad oni budu kršteni Duhom Svetim, imaju dar jezika, predivne darove, a ne rade na obnovi uma i ne rade na ozdravljenju svojih emocija, šta mislite što će biti s tim ljudima? Vrlo brzo će skliznuti iz duhovne razine, to će ih blokirati i vratit će se na stare obrasce ponašanja.
na stare obrasce. Vi koji imate dar jezika, molitveni timovi, tako da vas potičem da molite u jezicima, tako da podržavate i radi vas, isto tako radi drugih. Jel? Tako da, što se tiče duhovnog, recimo, čisto da vidite, vi ćete se moći pogledati tu temu, ima DVD, oslobođenje od prokletstva, dajemo te letke, tako da svaka osoba koja dolazi ovdje bi morala naučiti znati kako izići iz prokletstva, kako biti oslobođen od prokletstva, kako ući u blagoslov i kako živjeti u blagoslovu. To vam je temelj za druge blagoslove. Ako nije duhovna stvar i stvarnost tu posložena, šta mi imamo dalje govoriti? Da ne pričam o tim negativnim stavovima koji vas toliko blokiraju, vidjet ćete kasnije, a pogotovo na području emocija. Ako smo ranjeni, znate kako ranjena emocija, ranjena osoba reagira. Dotakneš joj, kako si, šta me diraš, i počne vikati na tebe, kao da je sto vraga progoni. I onda ti se pitaš, pa šta je s tom osobom? Je, nisi ti problem, ti si misliš, pa jesam ja nešto krivo napravio, ili jesam ja problem? Ne radi se o tebi, nego si dotaknuo njezinu ranu. Zato što je ranjena. O tome ćemo govoriti onda i nastaviti sljedeći puta. No, najprije te duhovne utjecaje da možete vidjeti, recimo, govorili smo, kada smo govorili o oslobođenju od prokletstva i o nasljednom prokletstvu, pa smo govorili o tome, primjer iznijeli jednog djeteta koje se skoro ugušilo. I nekoliko puta, znači, je takve napade imalo da je skoro bilo mrtvo, i isto tako dok ga je mama rodila u rodilištu, da ga je skoro bacila, znate, iz rodilišta s petog kata dolje. Pa smo govorili o tome, i onda smo vidjeli, pitali, a o čemu se tu radi? Gdje je korijen toga problema? I onda smo vidjeli da je korijen toga problema. Zašto je to malo dijete imalo takve napade? Znači, očito je to duhovni napad. Zašto je imalo? Onda smo otkrili da je korijen toga napada bilo zapravo to što je djeda toga djeteta ubio jednog čovjeka u susjednom selu. I u obitelji je bio prisutan duh smrti, duh ubojstva. I rekli smo duhovni zakon da se sve vraća i naravno da se taj duh sveti. I onda je i taj djed koji je bio, znači, bezbožan i jako loše živio, je na tragičan način završio, a onda se đavo, taj duh smrti, osvećivao i na druge načine toj obitelji, i onda ih je razarao gdje god je stigao i sada na tom djetetu osvećivao. Znači, u posljedica, znači, je bio duh smrti napada na to dijete. I kada se to riješilo, kako već ima koraci za oslobođenje, da se slomilo, da je došlo kajanje, oproštenje, odricanje, oslobođenje, blagoslov, znači, to dijete u četvrtoj godini, 4,5 godine imalo, bilo je oslobođeno i nikada više nije imalo te smetne. A do tada nekoliko puta, zato je jako važno da vidite gdje su korijeni vaših problema. Druga stvar, znate da isto te ovisnosti koje su prisutne u obitelji, da isto tako utječu i na duhovni način se prelijevaju na osobe u obitelji. Tako, gdje je bio duh alkohola prisutan, tako ako ste se rodili u obitelji gdje je prisutan duh alkohola, znači onda isto tako taj duh alkohola neće samo se baviti tom osobom oca ili jednom osobom, nego će na druge načine raditi i stvarati druge probleme. Znate, da stvara razdore, da stvara svađe, da onda utječe i na djecu, i onda isto tako i na njih stavlja pritisak i teret i tako dalje. Znači, tako da su te stvari stvarno prisutne. Znači, dva sina koja su bila jako ogorčena na svoga oca koji je bio u alkoholiziranom stanju u njihovoj mladosti, pa je onda jako puno štete napravio u obitelji, i ona je zlostavljao majku, dakle, u takvom stanju. I sad otac se obratio i situacija se promijenila, ali oni u svome srcu nikada nisu do kraja oprostili svome ocu, nego su mu zamjerali. Znate, kad vi ne oprostite, kada zamjerate, znate što činite? Otvarate vrata da taj duh koji je bio na ocu, da slobodno počne djelovati na vama. I on se prenosi. To ti je kao zaraza. Znači, on se prenosi. No, oni su se zakljeli da nikada neće piti. I da nikada neće biti alkoholičari. Najprije stari brat, u 35. godini, on je počeo. Polako ga nadvladalo i predao se alkoholu. Nakon 2 godine taj mlađi brat i on je počeo piti i predao se.
Iste sve stvari su počeli raditi što i njihov otac. To je duhovno, to je ropstvo. No, kada su čuli di je zapreka i kada je otac mogao snage da dođe do svoje djece i da ih moli za oproštenje. Tek kada ih je molio za oproštenje djecu, tata je radio te krive stvari i to nije bilo u redu. Ja sam tražio oproštenje od Boga, od mame. Bog mi je oprostio, slomio je to. Sada nisam nikada tražio oproštenje od vas. Hoćete mi vi oprostiti? Oni su se rastepli. Znači, njihovo srce koje je krvarilo, se otvorilo i počelo je oproštenje dolaziti. Jer oni su zamjerali svome ocu, nikada mu do kraja, nikada mu nisu oprostili. I zato se to zlo moglo zalijepiti za njih. Tek tada kada su mu oprostili, Bog je počeo liječiti njihovo srce za par mjeseci. Znači, mjesec, dva, ne znam koliko, najduže, jedan pa drugi, da su bili potpuno oslobođeni. A to je to duhovno koje utječe. Tako da ako vi vidite šta se događa u vašoj obitelji, znači to je ta atmosfera u kojoj živite. Ako je pozitivna atmosfera, onda to pozitivno utječe. Ako je negativno, to negativno utječe na vas i razara vas. Tako da je potrebno da se tu dogodi jedno oslobođenje. No i onako kako učimo oslobođenje od prokletstva. Isto tako ako je bilo u obitelji abortusa, ako je majka abortirala, onda znate da taj duh abortusa ili duh smrti utječe na koga sve. Ne samo na majku i ne samo na sljedeće dijete koje se rodi iza toga, jer se oslobodio duh smrti, nego želi unakaziti, unesrećiti čitavu obitelj. Kako dugo taj duh abortusa radi i operira? Dok se ljudi ne pokaju, ne odreknu, dok se ne slumi, izbaci van, prime ljudi oproštenje i uđu u blagoslov. Znači, to je prisutno i sad neka se neka druga osoba rodi u tu bolesnu atmosferu, taj duh abortusa počinje teći na njega, razarati, znači, i raditi. Ljudi imaju duh samoubojstva, neprihvaćanje sebe, duh smrti, neke nesreće koje se stalno javljaju ili ne znam što sve, ne, da ne govorimo o tome jer nam nije sad tema. Znači, četvrta stvar, ako su ljudi išli na kriva mjesta tražiti pomoć kod vračara, ili znači gatanje, bavili gatanjem ili okultizmom ili joga, reiki, bioenergija i otvorili te duhovne prostore, ta vrata. I onda to djeluje na čitavu obitelj. Kako dugo djeluje? Pa tako dugo dok se ne slomi to prokletstvo i dok se ne zatvore tu vrata. Peta stvar, znači ako se u obitelji i u tvojoj kući psovalo, ako se proklinjalo, to utječe na čitavu obitelj. Šesto, ako su bile svađe i razdore, i ti si u takvoj obitelji odrastao, gdje su se stalno svađali i stalni bili razdori, gdje nisu mogli normalno funkcionirati i razgovarati. To te programiralo. Kako će se ti danas sutra ponašati? Pa ono što si vidio, taj duh koji si upio, to se prilijepilo za tebe. Baš te Gospodin treba tu na duhovnom području osloboditi. Znači, kajanje je prva stvar, praštanje. Imate pet ključeva oslobođenja, onda bi trebali raditi ti pet ključeva. No, ili ako je u obitelji bio prisutan duh bluda i duh preljuba ili pornografije, šta mislite, na koga će to utjecati? Samo na oca ili na majku ili će to utjecati na vašu djecu? Znači, oni sve živo ponavljaju. Tako da nije dovoljno znači samo doći i onda za sebe uzeti oslobođenje, nego onda isto tako moliti za oslobođenje nad djecom, jer to utječe na njih i onda i njih osloboditi, ali onda doći i moliti djecu za oproštenje, osuditi druge stvari, da se slome neke stvari. Znači, treba diskretno, ne moraju djeca sve znati. Ali reći djeci, idemo osuditi te stvari, nisu dobre, idemo se svega toga odreći i odbaciti to da bude slomljeno. S djecom razgovarati na diskretan način, jer ne bi bilo dobro preopteretiti djecu sa nekim stvarima, jer oni ne mogu nositi sve te stvari. Razumite, ali ljudi kad dolaze ovdje, dolaze sa svojim problemima, toliko duhovnih korijena imaju sa svih strana i njihova posuda curi na sve strane. Znate koliko puta smo govorili, reci susjedu, ja ti curim na sve strane. Ja ti curim na sve strane. Dolaze ovdje, znači primaju milost, a ljudi su ko razbijene posude. Sa svih puno rana, puno rupa i cure na sve strane. I mogu primiti stotinu i tisuća molitava i nikad ne budu obnovljeni, niti oslobođeni, niti blagoslovljeni. Morate vidjeti gdje je korijen vašeg duhovnog problema i onda zatvoriti ta vrata. Jel tako? Pitaš za susjeda, jer ti negdje curiš? Jel ti negdje curiš?
Znači, kada smo te stvari prošli, poslije obnove duha, dolazimo do ove naše teme, znači, a to je obnova uma, koja je toliko važna, dakle obnova uma ili obnova naših misli. To je toliko bitno zato što su naše misli jako važne. Znate da sve počinje sa našim mislima. Sve započinje s tvojim mislima. Kakve su tvoje misli? Više pozitivne ili negativne? Znate, kad sam ja razgovarao sa svojom mamom, vidjeli ste prošli puta koji ste bili, pa sam govorio svjedočanstvo, izlječenje unutarnjih rana, onda sam govorio iskustvo sa mojom majkom. I kako je ona bila od rane dobi, znači odvojena od svoje obitelji i predana tetku i teti na čuvanje, zapravo da bude s njima, da i oni imaju nekoga od petog razreda. Ste čuli to prošli puta. No i ona, znači, zbog toga imala veliki osjećaj odbačenosti. Ona je jako voljela svoje roditelje zamaljske i sve bi dala za njih, ali u sebi, znači, nesposobnost, grč, stalno napetost, pogotovo što su njezin tetak i tetka bili jako negativni prema njoj. Ona je upila tu negativu. I stalno negativno, stalno grče, niti primati ljubav, niti davati ljubav. Sve bi ti dala, život bi dala, ali ne može pokazati ljubav, jer je blokada. Blokada. Jel? I onda kad smo znali razgovarati, i onda mama, koliko put sam joj rekao, ja sam vam bio po prirodi nekako uvijek optimista malo. A onda veli mama, pa ti si uvijek negativna, ti si pesimista. A ona kaže, nisam ja pesimista, ja sam realista. Jel? Bolje ti je da ne budeš niti realista, nego da budeš optimista. Da budeš optimista. Jel? Taj negativizam ju je odredio. Jer ako su tvoje misli negativne, onda će i tvoj život biti negativan. Znači, ako su tvoje misli pogrešne, onda će i tvoj život biti pogrešan. Ako su tvoje misli krive, onda će i tvoj život biti sasvim kriv, na krivim osnovama. Znači, sve započinje sa našim mislima. Kaže da je čovjek ono što je u mislima svoga srca. Zato bi trebalo vidjeti šta je kod vas pretežno po prirodi. Da li je kod vas pretežno po prirodi pozitivna misao ili negativna. Neki su bili optimisti, pa su njih negativne okolnosti života tako zdrmali da su iz optimista prešli na onu drugu stranu i postali pesimisti. Zbog negativnih iskustava koje su doživjeli. Pa su počeli na negativan način razmišljati, onda su naravno tako i usmjerili brod svoga života. Znate kako kaže ona izreka? Pazi na svoje misli, jer će tvoje misli postati tvoje riječi. Pazi na svoje riječi, jer će tvoje riječi postati tvoja djela. Pazi na svoja djela, jer će tvoja djela postati tvoje navike. Pazi na svoje navike, jer će tvoje navike postati tvoj karakter. Pazi na svoj karakter, jer će tvoj karakter postati tvoja sudbina ili tvoj život. A sve započinje sa našim mislima. Okreni se susjedu i recimo, jel vidiš kako su tvoje misli važne? Jel vidiš? Tako da moramo raditi na tim, znači, mislima kako bi nas Gospodin mogao reprogramirati, kako bi se odrekli tih negativnih, pogrešnih misli, da počnemo imati Božje misli, jer Božje misli su blagoslov za naš život, one su lijek za naš život. Te Božje misli su toliko važne. U Rimljanima poslanici 12. poglavlje, prvi i drugi redak kaže, znači, kako se čovjek može obnoviti, kako možemo biti obnovljeni ljudi, koji ćemo živjeti punim plućima i koji ćemo živjeti u pobjedi. Kako možete biti, dakle, blagoslovljeni i obnovljeni? Pavao kaže u poslanici Rimljanima 12.1-2, zaklinjem vas, braćo, milosrđem Božim, da prinesete sebe kao žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu, kao svoje duhovno bogoštovlje. Ona kaže, nemojte se prilagođavati ovome svijetu. Još jedan put, nemojte se prilagođavati ili suobličavati ovome svijetu. Znači, da se mi suobličavamo da budemo kao svijet. Naprotiv, preobličavajte se ili preobražavajte se, što kaže dalje, obnovom svoga uma,
tako da mognete učavati što je volja Božja, što je dobro, što je ugodno i što je savršeno. Kako se mi možemo promijeniti u nove ljude po Božjem srcu? Tako da obnovimo, recimo moraš obnoviti gornji kat. Moraš obnoviti gornji kat. Badava ti krštenje Duhom Svetim ako nisi obnovio gornji kat. I ako nastaviš razmišljati na stari način, sve staro će ti se vratiti. Stari, kad, znači ta ovoga duhovna zaljubljenost prođe, znači to što te nosilo, ta euforija, i kada onda se vratiš na ustaljene obrasce ponašanja, sve će se vratiti, da vrlo brzo će uskrsnuti stari čovjek. I počneš se ponašati na stari način, da se zgroziš, a onda ovi drugi pitaju, pa čekaj, je li to ta osoba uopće obraćena? A ti kršten Duhom Svetim, nisi radio na obnovi svoga uma, znači ne razmišljaš, a kamo li na obnovi svojih emocija? Znači, želiš li ući u puninu blagoslova, znači onda budi ta osoba koja će raditi na sebi. I isto tako, želiš li da te Bog upotrebi, onda radi na obnovi, ne samo svoga duha, to je prvi nivo ili prva faza, druga misli, stavovi, uvjerenja i treća emocija. Znači, moramo obnavljati svoj um. Kako obnavljamo svoj um? Obnavljamo kroz Božju riječ. U redu, u Izaji 55. poglavlje, 10. i 11. redak. Sada to smo čitali, čini mi se, jučer na nedeljnoj svetoj misiji. A ne, idemo pročitati ovo, 8. i 9. redak. Izaja 6. i 7. Znate, jučer smo čitali, tražite Jahvu dok se može naći, zovite ga dok je blizu. I onda kaže, neka bezbožnik svoj put ostavi, zlikovac na ome svoje. I onda kaže, osmi redak, jer misli vaše nisu moje misli. I puti moji nisu vaši puti. Puti moji nisu vaše, riječ je Jahvina. Visoko iznad zemlje nebo, tako su puti moji iznad vaših putova i misli moje iznad vaših misli. Jel razumijete to da se naše misli i Božje misli ne poklapaju? Naše misli su dolje, a Božje misli su gore. One su nebeske, naše zemaljske. Božje misli vode u spasenje i Božji putevi vode u spas, a naše misli, naše putevi vode u propast. Što je potrebno? Korigirati naše misli. Da naše misli i razmišljanje bude na Božji način. Da naši putevi da se skorigiraju i da dođemo na Božje puteve, zapravo da Božji putevi, da se odlučimo da postanu naši. I zato nam je važna Božja riječ, jer Božja riječ nam jedino pomaže da bi počeli misliti Božje misli. Da bi počeli razmišljati na Božji način. Znači, Božja riječ će donijeti svjetlo. Kad mislite i čitate Božju riječ i kada mislite Božje misli i razmišljate, meditirate o Božjoj riječi, znate što se događa? Božja riječ donosi Božje svjetlo u vaš um, ruši sve krive misli i utvrde, raspršuje, i onda počnete razmišljati na Božji način, počnete imati Božje misli, počnete imati Božji mentalitet i najedanput se sve počinje mijenjati. Otvaraju vam se duhovne oči za Božju perspektivu. No, ja bih vam sad neke primjere izgovorio, tako da možete vidjeti na primjerima, znači kako krivi stavovi ili krive misli mogu blokirati čovjekov život da mogu živjeti život blagoslova. A ljudi mogu biti zaista već i obraćeni, mogu biti i spašeni, mogu biti puni Duha Svetoga i stvari jednostavno ne funkcioniraju u životu. Jer nije dovoljno samo primiti milost, milost koju primaš ti pomaže da moraš srediti gornji kat i donji kat. I kad se to uredi, tada blagoslovi počinju teći u ljubavi Božje. No, najprije, ako ste čitali knjigu Bojno polje uma, imate tamo puno toga o tome, znači kako je stvarno naš um bojno područje. I prvo mjesto gdje vrag napada, to je područje tvoga uma. I ako ne znaš prepoznati njegove napade, i ako ne znaš te utvrde, jer ako primiš te negativne krive misli, te misle njegove postanu utvrde u nama. I po tim utvrdama on zauzima poziciju i počinje vladati tvojim gornjim katom, a misli su toliko važne, jer onda počinje vladati čitavim tvojim životom. Pogotovo ako čovjek zbog negativnog iskustva donese krive odluke i krive stavove u svom životu.
Jel? Tako govori, ja sam nazvao Marica i Ivan, ili Marija i Ivan, zapravo je riječ o Mary i Johnu. John i Mary, koji su imali problema u braku. Dakle, nisu bili sretni, a bili su obraćeni. U zadnje 3 godine su bili obraćeni, dakle imali su iza sebe negdje preko 10-12 godina braka, 15 tu negdje. Dakle, bili su obraćeni, zadnje 3 godine su već hodali s Gospodinom, ali se ništa jako posebno u njihovom odnosu nije promijenilo. Bili su mrzovoljni, bili su ogorčeni, bili su uvrijeđeni i često su se svađali. Vi koji ste u braku, sad bi trebalo pitati susjeda, jel to opisuje tvoj brak? Nadam se da ne opisuje. Znači, tako njihovo ponašanje i takav njihov stav koji su imali, znači se to odrazilo i na njihovu djecu. Jer rekli smo da djeca su kao spužva. One upijaju tu pozitivnu ili negativnu atmosferu. U ovom slučaju je bila negativna atmosfera. Tako jedno dijete je imalo probleme u školi i borilo se s neuspjehom i s ponašanjem. Zbog negativnog iskustva sa zemaljskim roditeljima. Jer je to dijete povrijedilo jako. Drugo dijete pak je živjelo pod živčanim stresom. Imalo je želučane smetnje. Znači rekli smo, djeca reagiraju, oni upijaju. Znači, Mary, kako je, evo da upišem, znači kako Joyce Mary upisuje tu osobu, jer su oni tražili pomoć. Vidjeli su da tako više ne može, da im djeca trpe i vidjeli su da je brak na klimavim nogama i da tak dalje više neću moći ići naprijed, nego da moraju nešto učiniti, da moraju raditi na tome. No, ta Mary je željela biti šefica. Ona želi donositi sve odluke, želi upravljati novcem, želi odgajati djecu, želi raditi kako bi imala svoj vlastiti novac i da bude neovisna. No ona je neovisna, ona je glasna, ona je zahtjevna i ona je zajedljiva. Htjela se kad se obratila i onda je vidjela te stvari koje su kod nje, ona se htjela promijeniti. Toliko puta je donijela odluku i jednostavno nije znala kako. Nije znala kako se pozabaviti s tim stvarima. No, zašto je tako reagirala? Pa bila je programirana na takav način. Znači, kaže da Mary ne može upravljati svojim postupcima zato što ne može kontrolirati svoje misli. A ne može kontrolirati svoje misli jer u njenom umu su bile utvrde koje je đavo izgradio. A te utvrde koje je đavo izgradio zbog negativnih iskustava i zbog odluka koje je ona donijela u svome životu. Znači, o čemu se radi? Gdje je korijen njezinog takvog ponašanja i toga problema? Znači, ona je imala, kaže, jako dominantnog oca koji ju je zlostavljao i ponižavao. Kaže, vrlo dominantan otac. Kaže da ju je šamarao. I to bez razloga. Samo ako je bio loše volje, mogao je bez veze ošamariti. Ako je rekla koju krivu riječ ili napravila samo neki krivi korak i on nije bio dobre volje, on bi ju mirne duše ošamario i sve negativne riječi iznio na nju. I to je jako ranilo i to je strahovito povrijedilo. Kada je zamisli autoritet, a izlijeva umjesto ljubav i treba tvoju ljubav i podršku, a izlijeva bijes na tebe. Je se ta žena uopće mogla cijeniti i voljeti? Pa nije se mogla ni cijeniti, ni voljeti. Naravno da je imala lošu sliku o sebi. I naravno da je bila bijesna na svoga oca i bila je bijesna na sve muške, jer su svi muški isti. Jel' tako? Tako je ona zaključila u svome srcu. Dakle, taj otac njezin koji je bio tako dominantan, nikako poštovanje niti prema njoj, a niti prema svojoj ženi. No, a što se tiče sina, prema njemu je bio super i on je imao sve povlastice i sve privilegije. I kada je imala 16 godina Mary je stvorila stav, kaže, svi muškarci su isti, oni su jednaki, ne možeš im vjerovati i oni te samo žele povrijediti i iskoristiti. Tako je ona ovoga zaključila. Imala stav i onda je donijela odluku, čvrstu odluku. Rekla, kada se izvučem odavde i kada se udam, nitko me više nikada neće ponižavati.
Nitko mi više nikada neće naređivati, niti gospodariti sa mnom, niti mi nametati svoju volju. Biću svoja i sama ću upravljati svojim novcem i svojim životom. I donijela je takav stav. I sad ti moraš sa takvim stavom ući u brak, u jednu zajednicu da bi zajedno živio. Zamislite, ruševina od osobe totalno nesposobna za suživot sa drugom osobom, a ta druga osoba je opet svijet za sebe koja dolazi sa svojim ranama. I kad dođu muško i žensko u taj partnerski odnos, ljudi, osim dok je zaljubljenost, onda sve savršeno funkcionira. Znate, kada zaljubljenost prestane, jer zaljubljenost nije realna, to je promijenjeno stanje svijesti. I kada zaljubljenost ode, onda te stare stvari isplivaju van i onda je dar mar. Onda je dar mar. No, što se tiče njezinog muža Ivana ili Johna, on je bio povučen jako, bio nesiguran. On se nije htio sukobljavati, nego je htio kroz kompromis to sve skupa da se izgladi, samo da ne bude povišenog tona, da ne bude svađa i tako dalje. Znači, naravno da to nije bilo dobro, jer je ona sve radila po svome. I on nije bio zadovoljan, nije se htio sukobljavati dok nije prokuhalo u njemu i onda bi eksplodirao i onda bi bilo velike svađe i velikog nereda. No, što je bio problem s njime? Znači, i on je bio također u djetinjstvu zlostavljan. I on je bio. Dakle, imao je dominantnu majku koja je imala oštar jezik i ona mu je često puta govorila uvredljive riječi poput toga, kaže, Džone, ti si pravi klipan. Ti si nesposoban. Nikada neće od tebe ništa biti. Govorili smo, dakle, onoj profesorici kak su važne te riječi. Da vaše riječi određuju tko će biti tvoje dijete. Da su vaša djeca produkt ili proizvod vaših riječi. I ona takve riječi izgovara na svoje dijete. I naravno da su te riječi za njega bile prokletstvo, da su se prilijepile za njega i da se uz to veže duhovna sila da ga je gušilo i da nikako nije mogao napredovati. John je vapio, on je vapio za priznanjem. Znači, htio je da od mame primi pozitivnu riječ, ohrabrujuću riječ, da ga pohvali. No, znate kako to već obično ide, začarani krug. Što se više trudiš i onda se bojiš da ne pogriješiš, i onda se više ogrču i što se više ogrču i što se više trudiš, to više pogriješiš. I onda je to bilo razlog da bude opravdano, da ona kaže, jesam rekla. Klipan je jedan nesposobnjaković, tako si nesposoban, tako si nespretan. I što ona to više govorila, to je stvarno bio i nespretniji i nesposobniji. Imao je jako veliku nesigurnost u sebe. Jako veliki, dakle, osjećaj manje vrijednosti. Jako veliki osjećaj odbačenosti. Isto tako, zbog takvog stava i takvih rana, možete si misliti da njegov odnos sa drugim ljudima i prijateljima nije to uopće funkcionirao. Jer bio povrijeđen, lako bi se povrijedio, lako bi se povukao, neko bi se nasmijao, on misli odmah da se njemu smiju, jer imao lošu sliku o sebi, osjeća manje vrijednosti. U partnerskom odnosu isto nije ovoga funkcioniralo. Znači, imao je hrabrosti samo biti tih, sramežljiv i povučen. I sad ova dva svijeta, i vi to spojite, nek bude sretan i blagoslovljen brak. I ljudi se obrate, dođu Bogu, dožive iskustvo Božje ljubavi i dožive iskustvo Božje milosti. I oni dožive tu Božju ljubav. I znači, sve dok je ta ljubav silna, dok su valovi te ljubavi, onda pređeš preko svih tih rana. Znači, ta Božja ljubav to sve prekrije i sve bude ko zaljubljenosti. Kad te emocije sve to prekriju, gledaš ružičastim naočalima, sve bude divno krasno. I nakon određenog vremena, najedanput ponovno isplivaju, znači, ti obrasci ponašanja, sve te rane koje su bile i krivi stavovi u njihovim umovima, u njihovim mislima. I njihov brak u krizi. I sami si nisu mogli naravno pomoći, onda su došli na savjetovanje gdje su pokazali, znači, prva stvar što je trebalo duhovno oslobođenje, oni su trebali oprostiti svojim roditeljima, slomiti, znači, taj negativni duhovni utjecaj prokletstva na svoje živote, odbaciti to, dakle, praštanje je ključna stvar, slomiti, odbaciti, odreći se tih sila i onda primiti Božje oslobođenje i blagoslov.
Ali ona je druga stvar, trebalo je liječiti znači te ranjene emocije. Zato imate knjigu Liječiti ranjenu dušu i tamo ima jedna predivna molitva, znači kako liječiti ranjene emocije. Znači, kad ideš od trenutka začeća i Isusa puštaš u svaku fazu svoga života i tamo gdje si bio povrijeđen, da Isus dođe u tu situaciju, da izbriše tu situaciju, da te uzme za ruku, da te izvede van, da izbriše tu situaciju i da može to liječiti. Uz te negativne doživljaje morate razumjeti jednu stvar. Lijepe se negativne emocije, otrovne emocije koje se skupljaju u nama, a uz te negativne emocije se lijepe negativni demoni. Tako da neki ljudi koji su primili oslobođenje na duhovnom području zbog ranjenih negativnih emocija ili krivih stavova ovdje u glavi, neki puta kada se moli za njih, reagira kao da su opsjednuti, a uopće nisu bili opsjednuti. Sjećam se kada je Mio Barada govorio, znači o onom primjeru, govorio je u primjeru dakle jednog dječaka koji je bio u bolnici s 14 godina i završio je na psihijatriji i onda su ga bili vezali. Jer uopće nisu mogli njime vladati. I onda su mislili kako je opsjednut. No, međutim, radilo se o tome da ono nije bio opsjednut, nego je samo bio do kraja potresen i jedna velika duhovna, duševna ruševina. Znači, o čemu se radilo? Kada ga je majka nosila u utrobi. Dakle, majka ga je kroz 3 mjeseca raznim metodama pokušala abortirati i nije uspjelo. I zamisli koji šok. Dijete ne može ništa razumjeti, ali dijete to duše upija. I to dijete osjeća čitavo vrijeme agresivnost, znači da ga netko želi ubiti i sve se to upilo dakle, u njegov duh i njegovu dušu. I pazi, tako ne prihvati. Znate da je ljubav osnovna snaga života. Da bez ljubavi sve umireš. Ako te vlastita majka želi ubiti, kako da ti sebe braniš? Ti si ljut na sve. Sve ti ide na živce i jednostavno ne možeš prihvatiti nikoga. Mrziš sve. Ako tvoja mama koja bi te trebala voljeti, a ona tebe ne voli nego te želi ubiti. I šta dijete zna, šta je bilo i kako je bilo, ono je samo to primilo u svoj duh. Znači, to dijete nije trebalo egzorcizam da bude oslobođeno od Sotone, jer ti si mogao izbacivati Sotonu uvijek i uvijek, i đavo bi se ponovno vratio, znači jer je bila jedna velika rana odbačenosti, taj duh smrti je ono operirao. Velika rana odbačenosti i nevoljenosti. Razumijete? Tako mi neki puta kao ranjene osobe reagiramo kao da smo demonizirani. A zaista se duhovne sile lijepe znači na krive misli, na krive stavove i na krive emocije. Tako da nije dovoljno samo moliti za oslobođenje na duhovnom području, a mi ovaj gornji kat uopće se ne pozabavimo time, niti se bavimo dakle, ranama srca kao što su osjećaj odbačenosti ili nevoljenosti, pa razni strahovi, pa osjećaj krivnje s kojima ljudi hodaju, ili su tu prisutni dakle, osjećaj manje vrijednosti ili nedostojnosti, a da ne pričam o povrijeđenostima, povreda, gorčina, nepraštanje, ljutnja, srdžba i tako dalje. To su sve otrovne emocije znači, uz koje se lijepi zlo i gdje đavo napada. Tako da su oni trebali obnoviti svoje misli, dakle, odreći se svih negativnih stvari, ona se morala odreći doslovno one krive odluke koje je donijela u svome životu da neće dozvoliti da jedan muškarac više vlada njezinim životom, znači da je neće ponižavati i naređivati. No naravno da je ispravno da nećemo dozvoliti da nas netko ponižava i da neko gazi po nama. Mi smo Božja kraljevska djeca, ali da se ne želi podložiti mužu, a Gospodin je dao u duhovnom smislu da je muškarac glava ženi. Muž je glava ženi ako je njemu glava Krist. Razumijete? Tako da bi trebala biti u tom podložna tom duhovnom autoritetu, ona se nije mogla podložiti zbog krivih stvari i to je ona radilo u njoj i taj bunt. A da ne govorimo o tim emocijama koje je trebalo liječiti. Trebalo je i njega liječiti. Tek kada su bili oslobođeni i kada su bili izliječeni na duhovnom području, na mentalnom, zbog tih krivih stavova i odluke i kada je Bog radio na njihovim emocijama, oni su bili izliječeni.
tek tada, malo po malo, trajalo je nekoliko mjeseci, da je Bog radio na liječenju njihovih stavova i emocija, da je njegova ljubav, Božja ljubav počela raditi u tim srcima i da su počeli polako voljeti jedan drugoga. Razumijete? Tako da dok se to ne dogodi i taj proboj, ljudi ne mogu duhovno rasti. Ne znam da li je neko čitao knjigu Iskupljenje. Je neko čitao knjigu Iskupljenje? Dignite ruku, Iskupljenje. Ko je čitao knjigu Iskupljenje? Znači, mali broj vas. Ja se sjećam da sam ju jedan put ovdje donio i ovdje, ili ne znam gdje, da smo prodavali po najjeftinijoj cijeni, pa 600 knjiga smo mi prodali, knjige Iskupljenje. Gdje se, kak se zove ona žena? Jel se sjećate? U toj, ha? Sara. Sara. Znate što znači biblijsko ime Sara? Znači princeza. Princeza. No i tam je opisano u toj knjizi, gledajte sad ovo, opisano je u toj knjizi slučaj kako je gospodin rekao Hozeji, koji je bio jedan pobožan čovjek, divan mladić, jako sposoban. Ljudi su ga jako puno voljeli da oženi jednu prostitutku. A to je slika, ta knjiga je napisana na temelju istinitog događaja, ali po priči proroka Hošeje koji je dobio zadatak da oženi bludnicu. I kaže, bludnica to je slika moga naroda, naroda koji je nevjeran i koji stalno odlazi od mene i ne želi biti vjeran. No, i koji se stalno ga Bog vraća i stalno bježi. Pa opet mu opraštaj vraća, pa opet bježi. I to je slika te priče. Znači, kada je on dobio taj poticaj i on ide da ju izvuče, Bog voli tu osobu i tu Saru. Znači, ona je kao mala kćer bludnice, znači, ona je ostavljena u bordelu i sa 8 godina je to sve počelo. Znači, čitav život i ona je bila tako programirana. Sa 8 godina prvi puta zlostavljena. Jadno dijete. Razumijem, jer ona kriva. Ona niti za drugo ne zna, to je bio čitav njezin svijet. Njezina mama je umrla i tu tamo su ju odgojili. Nećemo morati smijeti sve reći, jer ona, bilo bi bolje da pročitate, jer vidjet ćete puno obrađenih psiholoških profila i karaktera osoba. No, i najprije, znači, kada je izvuko van, i nje mi se čini joj dobro, ona će biti sretna da je izvuko van, da počinje normalan život. Međutim, ona se boji takvog života jer ona ne zna drugačije živjeti nego samo onako kako je naučila. Tako je bila programirana. Ona se boji vani svijeta. Ona zna samo ono što zna. Ona prva stvar, uopće nije vjerovala da postoji neka prava ljubav. Nije znala što je to ljubav. Ona je znala samo što je to požuda i što je to strast. O ljubavi nije znala ništa. I kada je on izvukao, znači van, i rekao da neće uopće prići, pazi, ali koja je to ljubav s njegove strane bila. On je bio čovjek koji je bio duhom ispunjen kršćanin. Dakle, i rekao nikakav tjelesni odnos s njome neće imat, da ne bude mislila da ju je izvadio van, da ju iskoristi. Nego će je voljeti, on je želio pokazati što je prava ljubav. I ona je nekoliko puta bježi od njega. I gospodin mu kaže, idi po nju i vrati sebi svoju ženu. Znači, jer ona se boji u taj novi svijet ući, jer ona nije pripremljena za to kad je programirana živjeti tamo. Jel? I prvi puta bježi, drugi puta, dakle, ona nije mogla vjerovati da bi nju netko mogao voljeti ovako kakva je, sa takvom prošlošću. Da bi ju netko mogla voljeti. Nije mogla vjerovati da je moguće, kažem, pogotovo što ona uopće nije znala što je prava ljubav, jer je znala do sada da su ju muškarci samo tjelesno i fizički iskorištavali, nagonski. I to je bilo sve što je pojam ljubavi, samo ta stvar. No, i budući da nije mogla vjerovati da ju itko može voljeti, da vjeri, pa ovo nema smisla, on ju je na silu izbavio da ju spasi, platio za nju jer ju želio učiniti dobro. Znači, ona se udala jer tam više je bilo nepodnošljivo tam gdje je bila. Međutim, i onda opet bježe. I opet za njome i opet ju on vraća. Treći puta kada je konačno shvatila i prihvatila, vidjela znači, da ju ne želi iskoristavati, da on nije kao drugi muškarci, da ju doista voli. I počela se otvarati njegove ljubavi. I ta ljubav kojom je on nju ljubio,
Božja ljubav koja je tekla preko nje i liječila rane njezina srca, stvarno je bila ljekovita, znači bila je djelotvorna, ljekovito, no i sve je lijepo počelo teći i naravno vrag nikad ne spava, dođu misli, opet je đavo poče bombardirati ovdje gore, ali ti ne zaslužuješ takvu ljubav. Nisi dosta, pogledaj kako pozadinu imaš, gdje si se odrasla, što si sve prošla, ti ne zaslužuješ takvu ljubav, nisi dostojna takve ljubavi. I ona si misli, ja nisam dostojna, ovo je previše dobro za mene, ja sam tako loša, prljava osoba. On se trudi, a ja ne znam kako bi uzvratila i uvijek samo na loš način i samo ga povređujem. Sada radi njega, opet bježi. I opet bježi. Jel bježala zato što ga nije voljela, pa nije ga niti znala voljeti, nije niti mogla. Jel bježi zato što je nije bilo dobro? Ne, bježi zato jer ovaj puta bježi zato što vidi da samo ga povređuje i da ne može biti on s njome sretan jer mu ne može pružiti ono što bi žena morala pružiti. Nije uopće odgojena koliko je hendikepirana i blokirana i izranjena. Jel? I ponovno on ide po nju, nekoliko puta on sam ova bježi, on nju vraća, ona bježi, on nju vraća. Neko bi već 10 puta digao ruke, pa ženo, odi ti. Pa i ne vrat, znate kako bi ljudi rekli, ne vratila se nikad. Znate kako bi ljudi odmah dali jedno prokletstvo i tako da to zapečate. Jel? Sasvim krivo. Međutim, on je s Bogom hodao i molio i znao je na srcu na što ga Bog poziva i ide dalje. I kada je išao dalje, znači, na ono što, na što ga Gospodin je potaknuo i ponovno vraća i kada ju je ponovno vratio, znači, ona je na neki način prihvatila, znači, da ne mora zasluživati njegovu ljubav. Mi Božju ljubav ne možemo zaslužiti. Nego da jednostavno, da to je dar, da treba samo otvoriti svoje srce i primati, prihvatiti tu ljubav. Znate, prvi korak da bi Bog počeo liječiti rane našega srca, je doživlja ili iskustvo Božje ljubavi. Prva stvar koju bi vi trebali učiniti je da otvorite svoje srce i da kažete, Bože, dopuštam ti da me voliš. Koliko puta ja znam ljude pitati, ljudi, kako vam je lakše reći? Je li vam lakše reći, dopuštam ti da me voliš? Ili ti je lakše reći, Bože, hvala ti što me voliš? Šta bi vama bilo lakše? Reći, Bože, hvala ti što me voliš? Ili, Bože, dopuštam ti da me voliš? Da vam kažem, većini ljudi, većini s kojima sam razgovarao, oni uopće nisu mogli reći, Bože, hvala ti što me voliš. Kaže, pa ja nisam vrijedan Božje ljubavi, pa ja nisam zaslužio. Kako bi me Bog mogao voljeti kad nisam dovoljno dobar? Imaju loše mišljenje od sebe, o sebi, zbog krivog stava i krivog razmišljanja, iskustva sa svojim zemaljskim roditeljima, nisu primili tu ljubav i ne mogu se otvoriti Božje ljubavi. I tako da sam vidio, kad god sam rekao, reci Bogu i moli, hvala ti što me voliš, oni bi to izgovorili, kako ste vi sad rekli, Bože, hvala ti što me voliš, ali kak ja imam duhovni osjet i onda vidim kakva je snaga u tim riječima, i onda vidim, oni kažu, Bože, hvala ti što me voliš, a vidim, to uopće nema uvjerenja, to su samo riječi, ali nema to unutra da je tako. Daj, ostavi to sa strane, radi ti moli, Bože, dopuštam ti da me voliš. Ajmo tako moliti. Bože, dopuštam ti da me voliš. Ali Bože, hvala, vidim ja u tvoje srce da to ovdje što govoriš i to da to nije na istoj frekvenciji. Ajmo tako. I da kažem, Bože, dopuštam ti da me voliš. Tako moli kroz mjesec dana. Otvaram ti svoje srce, dopuštam ti da se tvoja ljubav izlijeva u moju dušu. Da me tvoja ljubav oslobađa. Da me tvoja ljubav liječi. Tak molite prvi mjesec dana za iskustvo Božje ljubavi. Drugi mjesec dana, nakon što budete svaki dan se dakle, nalazili i utapali u Božju ljubavi, dakle, i uranjali u tu Božju ljubav koja će vas preplavljivati i liječiti, drugi mjesec dana onda moli, Bože, a sada mi pomozi. Pomozi mi da zavolim sebe kao što me ti voliš. Pomozi mi da prihvatim sebe kao što me ti prihvaćaš. Znate da mnogi imaju problema sa slikom o sebi. Jer to znate, ne mogu prihvatiti sebi. Ne mogu prihvatiti sebe, ne mogu niti voljeti sebe. Zbog negativne slike koju imaju o sebi, a tu negativnu sliku imaju zbog negativnog iskustva, s kim? Opet sa svojim zemaljskim roditeljima. Imaju lošu, negativnu sliku o sebi. I da bi oni bili sposobni za ljubav, znate kako ono dvije zapovjedi ljubavi, ljubi Boga svim srcem, svom dušem, svom snagom, a bližnjega kao?
Pa kako ćeš bližnjega kao samoga sebe voljeti, a sebe ne voliš? I često puta vidite problemi u braku. Ljubav Božja ne može teći. Nisu doživjeli iskustvo Božje ljubavi. Zato ne mogu niti Boga voljeti, ali onda ne mogu ni prihvatiti, ni voljeti sebe, pogotovo ako su imali negativno iskustvo, kako će bližnjega voljeti. I to je hendikep ljubavi. No, tako da onda molimo da prihvatimo sebe Božjom ljubavlju kroz drugi mjesec dana i onda treći mjesec da možemo prihvatiti i voljeti bližnje kao što i Bog voli. U tri mjeseca bi trebali moliti tu molitvu ljubavi. Tri mjeseca. Ja dam ovdje zadatak i vidim ljude da imaju problema sa ljubavlju, znači da su jako strahovito izranjeni i dam zadatak da mole i na prvi mjesec samo da, za to iskustvo Božje ljubavi. I dođu, znači, nakon mjesec, dva, i da vidim šta su napravili. Znate šta vidim? Ništa nisu napravili. Počeli su moliti i vrlo brzo su odustali. E, ako dođete liječniku, liječnik vam da lijek. I onda kaže, primjenjuj ga kroz ova tri mjeseca, jer ćete ga vi primjenjivati. Ja, pa ako hoćeš da lijek pomogne, onda ćete ga primjenjivati. A ljudi uzmu lijek i onda ga uzmu jedan po dva puta i onda stave sa strane. Onda još možda koji put se sjete i stave sa strane, ne rade te stvari. Šta mislite da će biti poboljšanja? Reci susjedu, ništa ti neće biti. Ništa. Ne može biti ništa. Na taj način Bog ne može liječiti. Znači moramo se otvoriti i moramo raditi i primjenjivati. Bitna je ta ljubav koja će nas promijeniti. Dakle, da se vratimo toj Sari. Četvrti puta. Znači, ona je otvorila se, ta ljubav je počela teći, ona je stvarno vidjela da ju njezin muž Hozea ili Hošea, da ju stvarno voli pravom ljubavlju. I to je počelo liječiti i počela je polako na sebe gledati drugačijim očima i cijeniti se. Znači, zbog toga kak je on nju prihvaćao i volio. To je bilo ljekovito. I on je on vodio Bogu da upozna Boga i da upozna Božju ljubav. Još to nije. Još je trebalo vremena da se ona tome otvori. No, i tada se dogodilo sljedeći udarac. Znate kak vrag nikad ne spava. I sljedeći udarac je bio taj da ona čula sa strane druge kako govori da kakva je to žena Sara i kakva je taj Hošea ili Hozea divna osoba. Predivan čovjek, jako sposoban, predobar, pobožan, kako ga ta osoba Sara nije zavrijedila. Znate što je to za nju bilo? Opet rana, udarac po rani. Znači, ja ga nisam zavrijedila, on je mogao imati bilo koju drugu osobu koja je sigurno puno bolja za njega. A bila je tam jedna osoba koja ga je voljela i htjela, ali on u svome srcu želio nju zato što mu je Bog stavio nju na srce. I on je bio poslušan, međutim, nju je to toliko pogodilo da se ona samo jednog dana spakirala i otišla i uopće nije znao gdje je. I toga puta više nije išao tražiti. Prođe godinu dana, nemaju. Prođe dvije godine, nema. Prođe tri godine, njegovo srce je bilo slomljeno, on se nije otvarao nikakvoj drugoj vezi, nego je samo molio. On je samo molio za svoju ženu, za Saru, i ona je prepustio u Božje ruke, rekao, ja sam sa svoje strane sve učinio što sam mogao. Gospodine, sada im predajem u tvoje ruke da ti nastaviš to djelo gdje si stao, samo ju ti možeš osloboditi i izliječiti. Samo ju ti možeš dovesti do iskustva svoje ljubavi, da ona primi tvoju ljubav i da konačno prihvati sebe onako kako ju ti voliš. Dok ona to ne doživi, nema šanse da bude taj odnos mogao funkcionirati. Vidite, koliko god se jedna strana trudi dati sve od sebe, može biti savršena u ljubavi. I neka druga osoba, jedna velika rana i dolazi iz ranjene obitelji, da vidite koliko će biti konflikta i povreda. Kada ja gledam danas mlade, oni bi brzo u partnerske odnose. Ja bi mnogima trebao reći, čekaj, sredi se, stani, duboko predahni, nek prođu još 2-3 godine da te Gospodin sredi. Jer ako uđete prebrzo u partnerske odnose, prebrzo, a jedna velika rana ste, a niste na tome radili, vi ćete brzo pokvariti taj odnos, sve će se raspast. Nećete znati živjeti zajedništvo. To iskustvo ljubavi je temelj da bi nas Bog mogao liječiti, da bi naši partnerski odnosi mogli biti dobri. No, i tri godine, ili da vam kažem da si sami pročitate šta je onda bilo, da vidite što je bilo. Ali Bog je silno radio. Ali Bog je silno radio. I dok ju nije sredio, i dok se ona, znači, kada je pobjegla, naravno kak vrag ne spava, i onda si nesiguran, više nemaš nikakvu sigurnost, ko bi te podržavao,
sam si na skliskom terenu, ne znaš drugačije živjeti i opet je bila u napasti da se vrati na stari posao. Jel tako? Kako je Bog sada po tim molitvama, iskustvo koje je već imala, znači, kroz to vrijeme, znači, kako ju je Bog čuvao čudesno i zaštitio za njezinog muža. To je snaga Božje zaštite. Kad vi roditelji molite, znači, kad vi muževe molite za žene, žene za muževe, roditelji za djecu, ma to ima nadnaravnu snagu. Poslije ovoga ćemo govoriti o duhovnom autoritetu. Znači, kad prođemo te rane i stavove, da vi vidite, budete svjesni kako dobro i kako oružje mi imamo da možemo zaštititi ono što nam je vrijedno i dragocjeno. I ona se vraća kao obnovljena osoba, ona se vraća. I dalje čitajte, dalje si pročitajte sami šta je bilo. Znači, da vidite nevjerojatno, ali vidite Boga na djelu. Vidite Boga na djelu, knjiga iskupljenja. Znači, ono s čime se ona borila dugo, ona se borila sa svojim strahovima, ona se borila sa osjećajem, sa osjećajem nevoljenosti, sa osjećajem nedostojnosti, a sve je započelo sa mislima, krivim uvjerenjima i sa ranama srca zbog negativnih iskustava. Ona nije mogla uopće prihvatiti da je vrijedna, da živi jedan normalan, pristojan život. Znate, dok nije doživjela kroz iskustvo Božje ljubavi, oslobođenje i izlječenje. Trebalo je obnoviti gornji kat i trebalo raditi na njezinim emocijama. Znate, ono što je temeljno, da razumijete da ste vi vrijedne osobe. Vrijedan si. Zašto si ti vrijedan? Vrijedan si ne zbog onog što si ti učinio, ne zbog onog što si ti postigao u svome životu. Zbog čega si ti vrijedna, Natalija? Ajde da čujemo. Zbog čega je Natalija vrijedna? Zato što te druga osoba voli. Jer te Bog voli. Znači, vrijedan ili vrijedna si, ne zbog onoga što smo mi učinili. Mi pokušavamo često puta, zbog dakle, takvog negativnog iskustva sa zemaljskim roditeljima, mi pokušavamo zasluživati ljubav. Ali ne možeš zaslužiti, niti ne moramo zasluživati Božju ljubav. Bog te već voli. Zašto smo vrijedni? Vrijedni smo zbog onoga, ne što smo mi učinili pred Bogom, pa da smo zaslužili ljubav, nego zbog onoga što je On učinio za nas. Zato si mu vrijedan. Ne samo da te stvorio, vrijedan si zato što su te njegove ruke stvorile. Vrijedan si zato što te Bog voli. Ti si njegovi ruku djelo. Ti si Božje remek djelo. Koliko puta smo to govorili? Ti si Božje remek djelo. Ti si Božji original. I Bog uživa u tebi. Okreni se susjedu pa mu reci, ja sam ti Božje remek djelo. Dakle, ja sam ti Božje remek djelo. Dakle, to je tvoja vrijednost. Dakle, tvoja vrijednost ne dolazi od onoga što si ti učinio, nego od onoga što je Bog za tebe učinio. I kad sebe prihvatiš i počneš vrednovati onako kako te Bog vrednuje i cijeni, vrijedan si zato što si Božji, Božje remek djelo, jer je Isus dao svoj život za tebe, zato si vrijedan, tek tada ćeš početi živjeti svoju vrijednost. Tek tada. No i želio bih danas završiti, možda završiti sa jednim primjerom. Dakle, kako bi se vi osjećali, pogledali, ali kolike su tu blokade i rane u srcu i ovdje gore u glavi. Koje blokade? Kako bi se vi osjećali, znači da bude vaša svadba i dođete na svadbu i pred vjenčanjem vas dečko napusti i ovoga pobjegne s vjenčanja, prije vjenčanja. Kako bi se vi osjećali? I čekate ga tamo pred oltarom, a njega više nema. Znate da ima takvih slučajeva. To su baš jako loša iskustva. I kako se ta osoba, znači djevojka, zaručnica koja je bila tako ranjena i prevarena, kako se ona može osjećati poslije toga? Koliko će trebati slomljenosti, koliko razočaranja, koliko povrijeđenosti, koliko bol, gorčina, možda ljutnja, srdžba, da ne kažem možda i mržnja. I dok se ne očisti od tih negativnih emocija i onda odluka više nikada to neće dopustiti, ili ovako ili onako, znači sve zbog tih negativnih iskustava, svašta se može odigrati ovdje u glavi i svašta može se dogoditi ovdje unutra. Jel? Ali gledajte, ovaj slučaj koji se zbio, znači
kaže, on ju je napustio svoju zaručnicu pred vjenčanjem, a ne zato, nije napustio zato što ju nije volio. Pa zašto ju je onda napustio? Ona mu je bila najveća ljubav na svijetu. Stvarno je jako volio. Jel? A zašto je onda napustio? Znate zašto? Zato je se bojao. Bojao se, strah. Znate koliko taj strah može nas strahovito blokirati i vući dolje. Znači, on je imao jedno negativno iskustvo. Prije te zaručnice imao je svoju majku koju je najviše volio na svijetu i ona mu je bila prva glavna ljubav. I bio je jako povezan s majkom. I kao dječak, ne znam, od 12-13 godina koliko je imao, majka mu je umrla. Ona mu je umrla i ostao bez majke. Kasnije, znači, kada je odrastao, imao je, znači, tu vezu sa tom djevojkom, zaručnicom, predivan par, jako su se voljeli. Dolazi čas vjenčanja i pojavi se strah, bojazan. On ju je toliko volio, znači, više nego majku. Sad, zapravo ta zaručnica je sada došla na mjesto njegove majke. I onda je pomislio, ako ona umre, ako se njoj nešto dogodi, ako ona pogine i ja ju izgubim, ja to neću moći podnijeti. I lovio ga strah, a nije imao povjerenja, strah. I on je rekao, bolje da bježim, i on je pobjegao glavom bez obzira jer se nije mogao s time suočiti. A nije se znao, znači, nositi s time s Božjom pomoći. I zamisli, zaručnica u krizi. Znači, ona se nije udavala, 8 godina je trajalo. On je otišao, ona ga pokušala zvati da vide, da raščiste što se dogodilo, šta je bilo. Željela mu reći neke stvari, neke riječi, on se uopće nije javljao. 8 godina, ona se nije udavala. Jer nakon 8 godina, konačno je svašta je proživio i svakako, ali ta čežnja za njom, ona je ostala njegova glavna i prva ljubav. Znači, i jednog dana se ohrabri da on dođe i kada dođe, kada je došao, znate, onako, čitavo mjesto ga gleda. To je bilo jedno malo mjesto, svi ga gledaju, on je bio muzičar i popularan glazbenik, čitav svijet ga slavi, ovoga, a on dođe tamo, svi ga gledaju da bi ga presjekli, nikoga ne pozdravlja, i on dolazi poniženo i ta mora doći i sad kak će nju sresti i boji se i... Znači, u sebi i opet i on bježi, tako dalje, borba sa mislima, borba sa osjećajima, dok nije bio dovoljno hrabar da dođe, da traži oproštenje, da traži oproštenje, da se ispriča, znači i da svoje srce preda i da obeća da stvarno i odluči da želi živjeti s njom, jer da bez nje nema mu života. No, da ste vi ta zaručnica, da li bi prihvatili to? Nakon 8 godina si misli, a šta ako me ponovno pred oltarom ostavi? Razumijete, gledajte, toliko tih povreda, toliko tih krivih stavova, toliko toga što mi u sebi nosimo, što se nakupilo, i ti uopće ne znaš kako će neka osoba reagirati i kada će reagirati iz neke rane. Tako je lako bilo onoga dječaka osuditi, zato samo što je kasnio. Ali kada je učitelj vidio što je bilo u pozadini i da je u pozadini bila njegova briga iz ljubavi prema njegove bolesnoj majci, onda učitelj je kleknuo i poljubio njegovu ruku i zagrlio ga. Ljubav je ta najjača snaga svijeta koja liječi sve rane, koja je kadra rastopiti svaki led u međuljudskom odnosu. Dakle, ljubav je ključ koji je kadra jedino polomiti sva ta teška srca, kamena srca, slomiti to kamenje, da se naše srce otvore za ljubav, jer bez ljubavi ne možemo biti izliječeni i obnovljeni. No, sljedeći puta nastavljamo, imamo još jako zanimljivih primjera sad baš za područje uma i odluke koje su ljudi donijeli. Onda ćete vidjeti jedan moj zanimljiv primjer. Zanimljiv primjer gdje sam ja, kad sam bio bogoslov, rekao, Bože, upotrebi me, ja se odričem svoje volje, želim tvoju volju, i onda me brzo stavio na test koji nije baš bio lagan i koji je puno koštao. Tako da vjerujem da će vam to biti od koristi, da možete vidjeti, dakle, koje su vaše krive misli, da li imate negativnih misli, o tome ćemo onda sljedeći puta govoriti, gdje su te krive misli, kakve te misli imate sebe, kako doživljavate sebe, koliko volite sebe, kako vidite sebe danas, sutra u braku, u partnerskom odnosu, jer se možeš vidjeti na pozitivan ili na negativan način. No, koje odluke smo to donijeli, vidjet ćete da
Postoji puno toga što zbog negativnog iskustva bi trebalo popraviti, promijeniti, osloboditi i ozdraviti. Dok mi ne ozdravimo gornji kat, nema šanse da Bog može izliječiti naš život i da možemo živjeti punim plućima i kao blagoslovljene osobe. Razumijete? Amen. Amen.